Uzbuna u HNL-u. Ljetni prelazni rok bliži se kraju i kao što vidimo jučer su krenuli bombastični naslovi u medijima. Gabrijel Vidović potpisao za Dinamo, no je li to zaista dobar i isplativ posao, tema je velikih rasprava među navijačima modrih. Pjača se vraća u Hrvatsku, ali ne u Dinamo, već u Rijeku. Pašalić desno, Pjača lijevo, čini se brutalno, ali može li Pjača opet zablistati i dalje je veliko pitanje nakon toliko patnje sa ozljedama. Uremović samo što nije potpisao za Hajduk, odličan posao čini se, ali još uvijek ništa od krila i šestice, za što trubimo da bi morao biti prioritet Nikoličiusu. Osijek dovodi legendu Dinama, ali ne zagrebačkog, nego kijevskog. Trebao bi potpisati danas, a očekuje se i dovođenje nepoznatog braniča iz Portugala. Izgleda da su Mađarci izvukli ježa iz džepa. Zanimljive teme danas, lažovi moji, i zato razvalite jednu sviđalicu, pretplatite se na kanal ako već niste i ako ste punoljetni udarate kladaru možete postiti admiral.hr, uzeti 20 eura besplatnih oklada dobrodošlice i sudjelovati u promociji koja se zove Nagradni par. Odigre listić s nagradnim parom i još 4 dodatna para te osvoje besplatne oklade. Sljedeći nagradni par na rasporedu je sutra, a radi se o utakmici Sparta Prag – Dinamo Zagreb. Pozdrav lažovi, odakle da krenemo, možda najbolje od Osijeka pošto sam baš otvorio jedan odličan članak u Glasu Slavonije koji nam je nekako sve sažeo u najkraćim crtama. Kaže, miran je bio ponedjeljak u gradskom vrtu nakon što je potvrđeno kako će osječki klub angažirati Denisa Garmaša, jednu od legendi Dinama iz Kijeva, sada se samo očekuje njegov dolazak. On bi se trebao Osijeku pojaviti danas, odraditi liječničke preglede i nakon toga staviti potpis na ugovor s bijelo-plavima. Garmaš bi tako trebao postati prvi od 4 nova igrača koja osječki klub planira dovesti do kraja prelaznog roka. Da, Garmašu su 33 godine, po Transfermarktu ne vrijedi sad nešto previše, 1,2 milijun eura. Ugovor s kijevskim klubom ima do ljeta 2025. što znači da bi za otprilike tu cijenu koja je piše na Transfermarktu on mogao završiti u Osijek jer kažem ima 33 godine i ne mogu ni oni očekivati da će dobiti ne znam što za njega. On je legenda kluba, odigrao je 361 utakmicu, zabio 54 gola, 45 puta asistirao, za Ukrajinu je nastupio 31 puta i zabio 2 gola, tako da stvarno se radi o vrlo iskusnom igraču i realno bi trebao biti pojačanje za HNL. U kakvoj je on sad formi, nemam pojma. Ako je netko od vas pratio Dinamo Kijev u zadnje vrijeme, slobodno nek nas malo informira u komentarima. Drugi igrač koji se spominjao jučer bio je Hofler, koji također ima 33 godine, igrač je njemačkog Freiburga, prema Transfermarktu vrijedi 2,5 milijuna eura i da, u subotu je odigrao 90 minuta u Freiburgovoj 1-0 pobjedi nad Werderom, ali to se meni osobno ne čini baš previše realan transfer jer ne mogu vjerovati da nakon što je uprava Osijeka rasprodala onako brzo previše igrača, s tim ćete se vjerojatno i većina vas složiti sa mnom u tome, da sad za igrača od 33 godine daju 2,5 milijuna eura. Zašto bi ga se Freiburg uopće i želio riješiti? Ok, ima 33 godine, ali čovjek je za Freiburg odigrao 304 utakmice, zabio 13 golova, dodao 24 asistencije, jednostavno ne vidim čak ni koji bi njemu bio motiv sad otići u Osijek na kraju karijere, da li mu Osijek može ponuditi bolje uvjete od Freiburga, ne znam, ta mi je priča jako čudna. I kažem, prije svega ne uklapa mi se u to neko financijsko ophođenje Osijekove uprave u vezi svih tih transfera. Jednostavno mi je nelogično. Mislim, on bi isto bio veliko pojačanje za Osijek, ali kažem, o tom potom pričekat ćemo još malo da vidimo hoće li se pojaviti još neke zanimljive informacije. A treći igrač o kojem se priča trebao bi doći iz Portugala, ne spominje se ime, ne znamo o kome se točno radi, ali znamo da se radi o braniču i tu se moram složiti o kome god da se radi. Nadam se da je na razini HNL-a jer Osijeku hitno treba pojačanje u obrani. Ne možemo ići u detalje, ali ako ćemo onako brzinski pričati o Osijeku, svi ćemo se složiti da što se tiče napada da je Osijek tip top, ali obrana jednostavno ne izgleda dobro. To smo mogli vidjeti protiv Adane u Turskoj, to smo mogli vidjeti i protiv Istre gdje je Osijek primio 4 komada. Pa ako ćemo se vraćati na onu utakmicu protiv Rudeša gdje je Rudeš poveo 3:0, ali nas to u principu i ne treba čuditi, jer kad ti ode jedan Mileš Korić, kad ti ode i taj Barišić, logično je, normalno je da će doći, da bi u bilo kojoj ekipi došlo do disbalansa, do problema u obrani, pa tako i u Osijeku. Kaže, dolazak novih igrača nije jedina tema kojom se ovih dana bave u osječkom klubu, priličan nespokoj izaziva stalno špekuliranje oko Mjerezova prelaska u Dinamo. Što se tiče Mjereza i Dinama, mislim da je to završena priča i da se taj transfer neće dogoditi, jer Petković je potpisao novi ugovor, što znači da za Mjereza jednostavno, pa budimo realni, nema mjesta. Ne vjerujem da bi se on zadovoljio time da ulazi s klupe zadnjih 15-20 minuta, a tu je još uvijek Drmić, tu je i Emreli, mali Fran Topić otišao je na posudbu kod Prosinečkog u Rudeš i jedini slučaj po meni kad bi se taj Mjerezov transfer mogao dogoditi u Dinamo jest da se sad na brzinu prodaju i Emreli i Drmić. Za Drmića smo mogli pročitati neki dan da je već imao ponudu kluba iz Turske, ali kad je shvatio da se radi, ja mislim da Gaziantepspor, ne znam ko je bio, kad je ovaj shvatio da je on 100 km od granice sa Sirijom gdje konstantno ima pizdarija i još uvijek se puškara, odmah je odustao od svega i rekao je da će rađe ostati u Dinamu. Tako da, što se tiče Mjereza, kažem, definitivno za sad kako stvari stoje ne očekujem prelazak u Dinamo, ali imamo recimo zanimljivu informaciju koja je izašla jučer, ja mislim da Japer izgleda neće završiti u Hajduku kao što to Hajdukovi navijači priželjkuju, već da je Osijek izvisio cijenu od 1,5 milijuna eura, a da Hajdukove ponude nisu prelazile ni pola milijuna. E sad, je li to glavni razlog zašto on neće završiti u Hajduku, zbog toga što ga Hajduk, eto, izgleda ne može platiti, ili je to samo paravan u kojem Osijek ni ne želi prodati Japera Hajduku jer ga smatra konkurentom u HNL-u, što je po meni sasvim normalna stvar i logično je da bi ga želi radije prodati negdje van u inostranstvo, tako da tamo će i dobiti 1,5 milijuna eura. Nešto se spominje da bi mogao u Tursku, ali to će se sad jako brzo dogoditi. Ne vjerujem da će Žaper ostati u Osijeku, s obzirom da znamo kakvi su Mađari, da rasprodaju sve živo i da žele uzeti lovu na tim igračima koje imaju. Ne znam ni ja, kažem, iskreno nije mi jasno šta oni tamo rade i zašto to rade, ali po svemu do sad viđenom, Žaper će do kraja prelaznog roka, ja sam 99% siguran, napustiti Osijek, jer si Mađari neće dozvoliti da uđe u zadnjih 6 mjeseci ugovora kad bi ga bilo koji klub mogao potpisati besplatno. Teoretski se može dogoditi i ta stvar, o tom smo pričali neki dan u onom videu gdje sam rekao da postoji mogućnost da Žaper kaže ja želim ići isključivo u Hajduk i da dođe ne znam kakva ponuda od Fenerbahčea, od Trabzonspora, od Bjelice, od bilo koga, da on kaže gle ja neću, ja ostajem u Osijeku do kraja ugovora i u tom slučaju Mađari su nemoćni, a on za godinu dana prelazi onda besplatno u Hajduk. To je isto moguće, ali je malo vjerojatno. Zašto? Zato jer bi mu se onda moglo dogoditi da u ovoj sezoni više ne odigra ni jednu utakmicu za Osijek, što bi bilo katastrofalno za njegov razvoj, za njegovu formu i onda taman da pređe u Hajduk ko zna u kakvom bi stanju bio. U međuvremenu je Josip Špoljarić napustio Osijek, raskinuo je sporazumni ugovor sa Esekerima i završio u mađarskom ZTE-u, s čime bi završio ovu priču o Osijeku. Malo smo produžili o njima zato jer smo u zadnje vrijeme jako malo pričali o Osječanima, tako da bacamo se na Rijeku i na Marka Pjaču, za kojeg se priča da uskoro potpisuje za Rijeku, ali se radi samo o posudbi koja ko zna kako će završiti. Znači on ima ugovor još godinu dana sa Juventusom, to jest do kraja ove sezone i nakon toga je slobodan igrač. Sad ako se pokaže u Rijeci, nije nemoguće da tamo onda i ostane. Marko Pjača ima 28 godina, svi znamo da je bio po meni jedan od najvećih hrvatskih talenata, pogotovo ako pričamo isključivo o krilnim igračima. Bio je igrač od kojeg sam jako puno očekivao i veselio me taj njegov razvoj i odlazak u Juventus u onom rekordnom transferu, koliko je bio, 29 milijuna eura, i da je ta karijera išla u smjeru kakvom je većina nas očekivala. Ko zna šta bi bilo i u Rusiji 2018. i u Kataru prošle godine, ko zna, možda bi bili sa njime u top formi svjetski prvaci. No eto, bilo je tako kako je bilo. Znamo da je iz Juventusa završavao na posudbama u Šalke, u Fiorentini, Anderlehtu, da ne nabrajam dalje. U sve to imao je i peh, eto mogu pričat o onom razdoblju kad je bio u Šalkeu jer sam tad intenzivno i pratio još Bundesligu i bilo mi je nevjerojatno da trener koji je tad bio, eto i zaboravio sam koji je bio trener, nebitno je gdje si ti vidio kad taj Pjača izađe na teren da je bolji od svih Šalke ovih igrača, a ovaj ga buši i ne da mu igrat i nevjerojatno, kud je imao pek sa svim tim ozljedama, tud je još i birao valjda sredine gdje nije mogao toliko doći do izražaja. U zadnje vrijeme, zadnje 2-3 sezone vratio se u Italiju, bio je u Torinu, bio je u Genovi, bio je u Empoliju, ali kroz 80-ak utakmica, ajmo reći, uspio je zabiti samo 6 golova i 2 puta asistirati, što jednostavno nije nimalo dobar podatak. Mislim, ne mora to ništa značiti njega, ako Rijeka uzima, onda sigurno neće imati malu plaću, bar ne vjerujem da će biti u tom nekom rangu gdje će i treneru Rijeke Sopiću biti svejedno hoće li on igrati ili neće. Vjerojatno se tu radi o nekim ciframa gdje će biti jedan od najbolje plaćenih igrača u Rijeci i to mu je automatski garancija za minutažu koju nije imao recimo u Empoliju. U Empoliju je odigrao 17 utakmica, a sveukupno je skupio 519 minuta, znači kažem nisam baš pratio serije A prošle godine, ali to ti znači otprilike da je imao 20 minuta po utakmici, ulazio je vjerojatno konstantno sa klupe i tak se ni ne mreš baš lako vratiti u formu. Ako već dođe u Rijeku imat će sigurno kontinuitet, imat će jednu ligu koja je sigurno i slabija od serije A i sa 28 godina napokon će i dobiti tu pravu priliku. E sad, ono što sam rekao na samom početku u intro videa, Pašalić desno, Pjača lijevo, to bi trebala biti paklena krila. Pod uvjetom naravno da se ovaj vrati u formu, da napokon proigra, proradi i napred Franjo Ivanović, iza njih, ili bolje reći između njih mali Janković, imaš tu i Fruka, to je stvarno jako respektabilan napad, pa ne bi čak rekao za HNL, već možda i za konferencijsku ligu, ako daj Bože Rijeka uspije proći sutra tog Lila i mislim da bi to bilo top, da bi to bio odličan potez Rijeke, ali kažem, ne možemo znati u kojem smjeru će se to nastaviti. Rijeka je postao klub u zadnje vrijeme koji diže igrače iz mrtvih. Ili možda još bolje reći klub koji igračima daje drugu šansu, a nekima čak i prvu šansu. Vidjeli smo sad Marko Pašalić, ne računaju njega u Dortmundu, dođi u Rijeku fino pa pokaži šta znaš. Franjo Ivanović isto tako. Pa i Niko Janković kad smo već kod toga, koji očito nije dobio šansu u Dinamu, ali u Rijeci se sad već pokazuje kao odličan. Pa ne smijemo zaboraviti ni Josipa Drmića koji u Norviću se nije baš naigrao, došao u Rijeku i eksplodirao je. Bilo je tu naravno i promašaja, kao pogotovo prošle sezone kad se sjetimo Halilovića na primjer ili Marija Vrančića od kojeg smo isto jako puno očekivali. No to je jednostavno rizik kad uzimaš igrače za praktički 0 eura. Uzmeš ih 5-6 i od toga će 2-3 proraditi i opet si dobar. A nisi potrošio praktički ništa jer ni nemaš, jer Mišković je zatvorio pipu. Ne kažem ja sad da on ima novaca pa da ne želi, nego jednostavno tu odlučio se za tu filozofiju i za sad mu dobro ide. Znači sa minimalnim ulaganjima ostati u top 4 hrvatskog nogometa, eto ja mislim da je to neki njegov cilj. A sad možda ti se jedne sezone potrefi da ćeš imati ekipu koja može pucati na naslov prvaka, da će ti Dinamo biti slab te godine i Hajduk, pa će se možda zalomiti jednom u 10 godina, ali s takvom filozofijom ne možeš očekivati da će se Rijeka iz godine u godinu penjati kao što to recimo vidimo kod Hajduka. Mislim, nije ni Hajduk uložio neku lovu ogromnu u svoj igrački kadar, ali ipak kad ti dođe kraj sezone, Mišković gleda kako će sve što brže rasprodati, a ovi ipak gledaju kako da nadograđuju tu svoju ekipu i da postanu iz godine u godinu sve konkurentni i Dinamo. Dobro, bacamo se na Dinamo i na ovaj transfer Gabrijela Vidovića za kojeg se negdje piše jedno, negdje se piše drugo, u svakom slučaju on dolazi na posudbu. Ove sezone je na posudbi u Dinamu za koju će Bayernu biti plaćeno, kažem, neki kažu 500.000 eura, neki kažu 200.000 eura, kome vjerovati nemam pojma, ali sad tek dolazimo do onog najbitnijeg po meni. Ako će Dinamo htjeti po isteku posudbe otkupiti Gabrijela Vidovića, morat će Bayernu platiti 4 milijuna eura. I to mi se čini ok, znači tu nema ništa sporno, dečko je talentiran, dečko je veliki potencijal i za takvog igrača dat 4 milje, ako se pokaže kroz ovih sljedećih godinu dana, bila bi sasvim dobra kupovina. Međutim, s druge strane, ako ga Dinamo otkupi i jednog dana Bayern ga poželi kupiti, to jest vratiti nazad u svoje redove, moći će to napraviti uz fiksnu klauzulu koja se stavlja u taj ugovor i kaže za 11 milijuna eura Vidović može se vratiti nazad u Minhen. Znači, meni osobno se to nikako ne sviđa. Zašto? Zato bi taj igrač mogao za godinu dana, pod uvjetom da eksplodira u Dinamu, da odigra par dobrih utakmica u Europi, teoretski da ga Dalić pozove u reprezentaciju, taj igrač bi mogao vrijediti 20 milijuna eura. Šta si onda napravio? Ništa. Godinu dana si razvio Bayernovog igrača na kojem bi ti na kraju po toj računici zaradio samo 6,5 milija eura. Tako da, s te neke financijske strane, meni se ovo ne sviđa, što opet ne mora ništa značiti. Može se također dogoditi da taj mali Vidović proigra u Dinamu i da ga Bayern uopće ne bude želio kupiti, da ne znam, dođe, bubnuću sad Ajax, nudi 15 milijuna eura, a Bayern kaže, ma nek ide u Ajax za 15, nama ne treba, jer šta će, zašto da ga plaćamo 11 ako će nam sjediti na klupi, a imamo boljih igrača od njega. Tako da, s te financijske strane, puno je tu pitanja otvoreno, puno je mogućnosti otvoreno i ne znači da će to biti fijasko financijski, ali ako pričamo o Dinamovom kadru, ako pričamo o borbi za titulu s Hajdukom, ako pričamo o Europi, da, jedan takav igrač trebao je Dinamu, zato lijevog krila, ne znam koliko možemo na temelju ove dvije utakmice pod Jakirovićem pričati o tome da je Marin taj, da je Emreli taj, ili da će Menalo odjednom proigrat pa će on na to lijevo krilo, ili da će se Špikića prebaciti na lijevo krilo. Po meni to nije rješenje. Po meni je to teška improvizacija i Dinamu treba taj jedan Vidović. E sad, kakav će on biti u Dinamu, to isto ne možemo znati. Prošlu sezonu igrao je u Vitezeu, odigrao je 25 utakmica, zabio je 4 gola, ukupno na terenu 1217 minuta, što nam je otprilike 45 minuta po utakmici, što je već vrlo konkretna minutaža. Kakav je bio, kako je igrao u Nizozemskoj, ne mogu ništa o tome reći jer nisam pratio. Možemo pogledati ocjene na SofaScoru koje kažu da je u tih 25 utakmica imao prosječnu ocjenu 6,62, što je onako, ako ćemo biti iskreni, ništa posebno. Ostale stvari, asistencije 0, kreirane velike prilike 1, ključnih dodavanja 0,5 po utakmici, uspješni driblinzi 1,2 po utakmici, što je onako, nemamo se za šta uhvati da kažemo wow, odigrao je odličnu sezonu u Nizozemskoj, ali opet s druge strane ne mora to ništa značiti, može biti da će slično kao i eto Rijekin Marko Pašalić proraditi i da će biti top igrač u HNL-u, to ćemo tek vidjeti. Neki će sigurno sad reći bolje da su dali priliku malom Rukavini koji je također vrhunski talent, ali mu treba minutaže. Da, s jedne strane se mogu složiti, ali s druge strane ovaj Gabrijel Vidović ipak ima puno više seniorskog iskustva od Rukavine i logično je očekivati da će bolje reagirati na neke podražaje u važnim utakmicama, u europskim utakmicama, a on nije doveden da bi mu se sad tu davala prilika, pa ako proradi, nego Gabrijel Vidović je doveden da bude lijevo krilo u Dinamu broj 1. Znači on sad mora ući u prvih 11 i on mora pokazati zašto je doveden. Je li uprava Dinama odradila dobar ili loš posao? O tome ćemo pričati nakon nekoliko utakmica gdje ćemo ga vidjeti u akciji. Prva će vjerojatno biti poslije Sparte, znači ono protiv Osijeka kad se bude igralo u gostima, i tu ćemo već vjerojatno biti barem malo pametniji. I na kraju, Filip Uremović stiže u Hajduk, da ili ne, ne zna se točno. Ono što se zna jest da je najvjerojatnije dobio slobodne papire, da ga je Hertha pustila iz ugovora i da je on sjeo u avion koji je pičio jučer za Split, što znači da bi trebao potpisati za Hajduk vjerojatno danas, neće valjda potpisati za Solin, pa se to sve skupa čini kao realna priča. Pričali smo neki dan isto o tom Hajdukovom kadru i ja sam rekao da ne vidim da je Hajduku nužno potreban još jedan stoper, znači imaš Šarliju, imaš malog Prpića, imaš Eleza, imaš Fera, imaš Dijala koji također može to odigrati, i sad Filip Uremović u Hajduk, ajde, ok, od viška glava sigurno ne boli ako je to financijski prihvatljivo. Mislim, Hajduk ga neće ništa platiti jer ga Hertha pušta iz ugovora, a sad kolika će mu biti plaća u to ne ulazimo, o tome nema nikakvih podataka, a da će on biti pojačanje za Hajduk što se tiče obrane, definitivno da hoće. Mislim, trebao bi biti, jer s obzirom da je igrao gdje je sve igrao, od Rubin Kazana, Sheffield Uniteda do Herte, s obzirom da ga je Dalić par puta zvao da igra za reprezentaciju i vidjeli smo ga da je igrao po meni jako dobro, njemu bi HNL trebao biti kamilica, znači za njega bi HNL trebalo biti malo jači trening bez da se itko uopće uvrijedi. E sad, jesu li Nikoličius i Jakobušić to sve, kao što je većinu svojih transfera rade u tišini mjesecima, dogovarali sa Uremovićem da raskine ugovor s Hertom, da dođe u Hajduk, pa se sad to napokon realiziralo? Moguće, iako svi znamo da i većina Hajdukovih navijača očekuje napokon da se dovede ta prava šestica, da se dovede lijevo ili desno krilo, pa da onda to bude kompletna jedna priča koju opet možeš dalje nadograđivati u sljedećem zimskom prelaznom roku. Nije lako baš sad ulaziti u mindset Nikoličiusa i ekipe, ali kako god bilo, ako Uremović potpiše za Hajduk, po meni to neće biti nimalo loša priča, jer čovjek ima 26 godina, nije kao recimo što vidimo kako je kupljeno Điđa, kako sad Osijek želi dovesti onog iz Dinama Kijeva koji ima 33 godine, znači Filip Uremović ti može još 5, 6, 7 godina igrati za Hajduk i uz Šarliju i uz Eleza možeš napraviti stvarno beton u obrani s njima trojicom. Teoretski, ali samo teoretski je moguće da njega Hajduk ni ne dovodi toliko zbog toga što njemu fali sad stopera, što njemu fali centralnih braniča, nego možda je čak moguće da bi ga Leko pokušao koristiti na toj šestici, na zadnjem veznom. To mi je onak palo na pamet, iako niko ne priča o tome, ali zašto da ne? Znači, Uremovića smo vidjeli da ga je Dalić, ako se dobro sjećam, koristio čak i na desnom beku. Primarna pozicija mu je mjesto stopera, centralnog braniča, ali po onome što smo mogli vidjeti, on tehnički uopće nije loš i mogao bi igrati tog zadnjeg veznog. Ja mislim da bi mogao. Iskustva ima dovoljno, znači prošle sezone 22 utakmice u Bundesligi, da, Hertha je ispala u drugu ligu i zato i dosta igrača i odlazi sad iz Herte, između ostalog i Uremović, ali ne vidim razlog da on ne bude sad ta šestica, makar možda i privremeno, da se dobije na vremenu, da Hajduk napokon nađe pravog igrača za tu poziciju, pa će se onda opet možda vraćati na poziciju stopera gdje se sigurno i on sam najbolje osjeća. Ali dobro, to su sad već neke teorije i baba vanga predviđanja, vidjet ćemo hoće li zaista doći do toga i hoće li on uopće i potpisati taj ugovor s Hajdukom. Možda je čovjek otišao na kasni godišnji odmor u Split avionom. Da! To bi bilo to za danas, lažovi moji. Eto, očekuje nas još 10-ak dana tog prelaznog roka, vjerujem da će biti jako zanimljivo, sad će iz dana u dan curiti sve više novih informacija i dezinformacija, povezivat će se naše klubove sa raznoraznim igračima, što će od svega toga biti, bit će jako napeto zapratiti. Hvala što ste pogledali ovo video, zapisalo, uživajte mi u ostatku dana i do nekog sljedećeg videa, lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj sudac kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku.